Ja sam osoba koja veruje u lični primjer. Dakle, trudim se da radim maksimalno odgovorno. Kolegama savjetujem gdje mogu da i one budu takve. Što se tiče toga da li zahtijevam odgovornost, tamo gdje mogu. A vrlo često ne mogu, jer u našem sistemu od odgovornosti te vrlo često štiti taj lavirint funkcija i privilegija.